centru grada otvoren luksuzan hotel Garden Hill. Održan tradicionalni koncert Božić u Gorici. Ines Grdenić i Marko Germin, najbolji sportaši Velike Gorice za 2017. godinu. Dragi gledatelji, pred vama je blagdansko izdanje naše informativne emisije City Puls. Bili smo na otvorenju novog goričkog hotela s 4 zvjezdice. Što hotel sve sadrži i kako izgleda, pogledajte u prilogu koji slijedi. U centru Gorice, u Rakarskoj ulici, svoje vrat otvorio 5. gorički hotel. Garden Hill ima 4 zvjezdice, a osim 45 soba s 85 kreveta, tu su i restoran za 200 osoba, dvorana za sastanke, wellness i spa zona s džakuzijem i saunom. Zamišljen je kao gradski hotel koji pruža usluge prije svega svim građanima Velike Gorice u svakodnevnim njihovim potrebama, a s druge strane je zamišljen kao jedan poslovni hotel koji je u neposrednoj blizini aerodroma, tako da očekujemo značajan broj dolazaka stranih gostiju i time ćemo naravno doprinijeti razvoju turizma u Velikoj Gorici. S novim hotelom otvorilo se i 20 novih radnih mjesta, a Vrban ističe kako se uglavnom radi o mladim ljudima s područja Velike Gorice. Zbog toga je posebno zadovoljan gradonačelnik Dražen Barišić, koji je objasnio kako je bitno da Gorica ima ovakav hotel u središtu grada, a posebno sada nakon otvorenja novog terminala zračne luke Franjo Tuđman. Uz povoljnu i dobru situaciju u gradu Zagrebu, inače generalno gledajući na Hrvatsku kao sigurnu zemlju i Turopolje kao jednu od novih destinacija, evo počeli su dakle se nicati i graditi ovakvih hoteli. Ovo je najveći hotel, do sada je izgrađen kod nas, izuzetno nam je drago i kvalitetan je zbog toga što se nalazi u samo središte grada Velike Gorice. Izgradnja luksuznog hotela koštala je nešto više od 30 milijuna kuna, od čega je 10 milijuna sufinancirano bespovratnim sredstvima Europske unije. Upravo zato otvorenju je prisustvovala i ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Gabriela Žalac. Zaista veseli da ovakav jedan hotel u središtu dakle grada u Velikoj Gorici sada ima na neki način dodatnu ponudu. I ono što bih najvažnije istaknula je sigurno da upravo EU fondovi trebaju prije svega biti na raspolaganju poduzetnicima. Meni je jako žao da u ovoj financijskoj perspektivi imamo takvu malu potporu od 35 do 45%. Ja sam duboko uvjerena da ćemo raditi na tome da to promijenimo, da budu veće potpore u postocima, dakle poduzetnicima u sljedećem razdoblju. Nakon rezanja vrpce čina kojim je Garden Hill i službeno otvoren, Stjepan Vrban pozvao je ministricu i gradonačelnika u razgledavanje hotela te im prezentirao sadržaje koji su od danas dostupni Goričanima, ali i svim njihovim gostima. Od samog osnutka Zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije, zaslužnim pojedincima koji su ostvarili iznimna postignuća u tehničkoj kulturi te doprinose njezinom razvitku, dodjeljuje nagrade Rudolf Perešin. Ovogodišnja nagrada za životno djelo otišla je u ruke umirovljene nastavnice fizike i tehničke kulture Biserke Kolić. Nekako fali mi škola, a imam užasno puno baš ovog rada volonterskog, jer tehničke kulture u osnovnoj školi je samo jedan sat, a našim učenicima i našem društvu užasno puno fali tehnike, tako da taj moj volonterski rad s ovom nagradom je baš ono priznat da se vidlo da sam ja toliko to puno radila. Kolić se u svojoj karijeri bavila različitim područjima tehničke kulture, no mirovina ju ne koči da i dalje radi ono što voli. Sad se opet spremam za neke nove, znači protežiram dalje raketarstvo, jer ja jako volim baviti se raketarstvom, to sam sad radila u klubu, to mi je kao mladoj penzionerki prvo. I opet idemo sa radio orijentacijom. Osim toga, danas je članica i novoosnovane velikogoričke udruge Turteh. A evo što navodi kao svoj najveći uspjeh. Što sam jednog slabovidnog učenika vodila na dva državna natjecanja i što sam ga uspjela uz moju sugestiju upisati u tehničku školu, i to Ruđer Bošković, sad je on već treći razred i tamo ga profesori što se tiče tehničke kulture jako hvale. Među dobitnicima godišnje nagrade je i gorički pročelnik upravnog odjela za predškolski odgoj, školstvo i sport Neven Topolnjak, ujedno i član društva pedagoga tehničke kulture i informatike Velika Gorica.
Sav rad se zapravo zasniva na djeci. Djeca, pretežiti dio su u školi. Nažalost, nastava tehničke kulture u školi je svedena na jednu minimalnu satnicu, tako da upravo udruge tehničke kulture pružaju tu mogućnost rada sa tom djecom. U Velikoj Gorici postoji više udruga tehničke kulture koje pružaju mogućnost djeci rada u različitim granama tehničke kulture. Najpoznatije su informatika, robotika, automatika, ali imamo i modelare, radioamatere, aero klub. Znači, to su sve udruge u koje zapravo i trebaju djecu koja će biti budućnost tehnike. Prije svečane dodjele nagrada održana je godišnja skupština Zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije, na kojoj se uz ostalo razgovaralo o planovima za 2018. godinu. Svake godine povećava broj aktivnosti, povećava nam se i broj udruga. Uvodimo posebno STEM u cijeloj županiji, gdje ćemo dijeliti robote, educirat ćemo edukatore, voditelje u centrima tehničke kulture, nastavnike, a oni će ta svoja znanja koja su stekli prenijeti na mlađe naraštaje, na učenike. Osim ovog dijela edukacije imamo i kompetitivni dio. Nakon što djeca nauče osnove, imat ćemo nekoliko kola natjecanja. Riječ je o pilot projektu kojeg namjeravaju preslikati i na državnu razinu. Predsjednik Vlajinić za iduću godinu najavio je kako će međužupanijska izložba inovacija u Ivanić-Gradu prerasti u državnu izložbu. Iako još uvijek nema prave snježne idile, mali Goričani i njihovi roditelji uživaju u radostima na ledu. Kako im ide klizanje, provjerio je naš Anes Šuvalić. U parku Franje Tuđmana, polovicom prosinca, otvoreno je klizalište. Tijekom školskih praznika, zaljubljenici u klizanje moći će uživati svaki dan od 9 do 22 sata, kada je klizalište otvoreno za građanstvo. Cijene su relativno prihvatljive, pa ćete za 45 minuta klizanja morati izdvojiti 15 kuna ako imate vlastite klizaljke, odnosno 20 ako ih posuđujete. Upitali smo mlade klizače kako su zadovoljni klizalištem. Pa jako mi je lijepo, svake godine sam klizala i obožavam klizati. Jesi ti naučila klizati na ovom klizalištu? Da. I pa prvi put sam imala, mislim, 7 godina i jako mi se dopalo, onda sam svake godine išla na klizanje i naučila klizati. Ovo ti prvi put da si ovdje? Da. A hoćeš dolaziti češće sad preko praznika? Pa ja sam iz Gospića, pa... A u gostima si? Da. Uh-huh. A imate vi u Gospiću klizalište ovdje? Ne. Nemate, ali bi voljeli imati? Da. A reci mi, kako je tebi danas ovdje? Pa lijepo je. Kližeš? Da. Jesi ti isto ovdje naučila klizati? Da. Koliko često dolaziš na klizanje? Pa, skoro pa svaki dan. Kak je tebi ovdje? Super. Jesi svaki dan i ti ovdje? Da. Jel uspjeti roditelje nagovoriti da vas dovedu? Da. Ni roditeljima nije teško izdvojiti vrijeme i pokoju kunu kako bi razveselili svoju djecu. Fenomenalno, klinci su oduševljeni, svaki dan nekakve aktivnosti i super je, super. A recite mi, vaše dijete je naučilo ovdje klizati ili već prije kliže? Ovdje, preko vrtića su obojica naučili, imaju program to klizanje i u 3 dana su savladali i svaki dan, evo, moramo doći utvrditi gradivo. Pa odlično, evo taman malo subota do podne, izađemo van, klinci se malo kližu, super. Kako oni reagiraju kad im kažete da idu na klizanje? Pa super, oduševljeni su, to je dobar sadržaj za grad i za djecu, imaju se nečim baviti po zimi. Nakon završetka školskih praznika, radnim danom od 9 do 15 sati, na led će izlaziti gorički vrtićanci, koji će tu učiti klizačku tehniku, dok će za građanstvo klizalište biti otvoreno od 16 do 22 sata. Ove godine nakratko su u Veliku Goricu svoj privremeni dom pronašli djed i baka Božićnjak. Uz pomoć svojih vilenjaka pripremili su šašave i zabavne sadržaje. Na parkiralištu iza osnovne škole Eugena Kumičića smjestilo se jedno zanimljivo selo s još zanimljivijim stanovnicima. U naš grad doputovali su djed i baka Božićnjak s cijelom svitom vilenjaka. U svome privremenom domu odlučili su ugostiti mlade Goričane za koji su pripremili zanimljiv program. Pokušali smo od ovog sela zapravo napraviti nešto vrlo veselo, šašavo, da klinci baš cijeli 12. mjesec ne jedu čokolade i samo se slikaju sa djedom Božićnjakom. Ovdje se mogu rekreirati na različite šašave načine, pritom veliki mogu popiti nešto. Možete nam reći kakve sadržaje znači djeci nudite? Dakle, ovako, tu je... Slikanje sa djedom i bakom Božićnjak. Da, onda mogu nešto tamo odabrati.
zabrati kod Buvljakuša, nešto sitno donirati, razno razne fora igre, tematske, zimske, božićne smo pripremili. Tamo je onda šašavi vilenjački poligon koji klinci prođu jedan put, dva put kako treba, onda na razno razne šašave načine, na opačke, kao sobovi. Znači, zabavno, sa puno movinga, zezancije, jel? Kako im se svidjelo neobično selo u centru grada, upitali smo posjetitelje. Super! A kako se... Vidim da ste se tu igrali s lopticama. Jel vam bilo lijepo? Da. Reci mi, s čim ste se igrali sad ovdje tu? Igrali smo se sa slamom. Sa slamom? Da. Evo što su mladim Goričanima poručili djed i baka Božićnjak. Dođite kod nas svi u što većem broju. Lijepo ćemo se zabaviti, malo ćemo se poslikat, pošalit, podružit. Pobit ćete sliku, pjevat. Poklon, plesat, pjevat. Sve najbolje. Podijelit ćemo poklone. Dođite što više i učem viće broju. Dođite svi kod u selo bake i djeda Božićnjaka. Iza ovog veselog projekta stoji grupa entuzijasta, članova goričkih udruga Veseli planet i Kop Tur, te nezaobilazne Buvljakuše. Kako kažu, želje im je da se manifestacija u budućnosti protegne kroz cijeli prosinac. Izuzetno su zadovoljni odazivom. Prema procjenama, selo je posjetilo na stotine djece. Božićni duh zavladao je Kosnicom. Mještani i ostali posjetitelji uz uprizorenje živih jaslica prisjetili su se noći Kristova rođenja. Članovi kulturno-umjetničke udruge Turopoljska tradicija za mještane Kosnice, ali i goste, uprizorili su živim jaslicama noć rođenja Isusa Krista. U štalicu su smjestili malog Isusa, Mariju i Josipa, tri kralja, anđele, pastire i ovce. Po prvi puta lutku su zamijenili malim glumcem, te uloga Isusa pripala osmomjesečnom Matiji. Evo večeras po drugi put imamo prikaz živih jaslica, koje smo taj projekt započeli prošle godine, ove godine opet nastavljamo za naše mještane, s obzirom da je prošlu godinu bio više nego dobar odaziv naših mještana i mještana naše župe. Za blagdansko raspoloženje i glazbu pobrinulo se Hrvatsko seljačko pjevačko društvo Lipa, koje nakon što je ugašeno 1937. godine, ove godine ponovno pokrenuto. Ja već drugu godinu za redom predstavljam lik Marije, djevice, bogorodice i drago mi je baš što od svih mještana sam ja dobila tu ulogu. Lijep je osjećaj kada sa mještanima ovako za vrijeme do šašća pripremamo se za Božić. Prekrasno su napravili, to mi se jako sviđa. To je tako da je baš to nekad bilo. Meni se sviđa. Jako mi se sve sviđa. I hvala ovima svima na trudu kaj su to. Baš su lijepo organizirali sve. I treba nešto da se dešava, život je prekratak, moramo se družiti. Božićni duh tako je zavladao Kosnicom, a glumci i gledatelji koji su došli vidjeti žive jaslice, druženje su nastavili uz kuhano vino, fritule i druge domaće delicije. Božićne tradicionalne pjesme bile su i ovoga puta na repertoaru koncerta Božić u Gorici. Nastupili su brojni izvođači od solista, zborova i kulturno-umjetničkih društava. Donosimo vam dio atmosfere. Između Božića i Nove godine imamo jedno prigodno druženje uz glazbu, turopoljsku riječ, uz naš dekanat Velikogoričkog turopoljskog, odnosno odraskog dekanata, dakle uz naše župnike, obilježavamo Božić u Velikoj Gorici. Mada eto, Božić smo proslavili, Štefanje i Vanje pred Novu godinu, podružimo se sa našim kulturno-umjetničkim društvima, dakle uz njihove prikaze, sve ono što oni rade tijekom godine, što je u njihovim koreografijama ili javnim nastupima, ili možda nečemu što spremaju, oni to prikažu na jednom mjestu i to je dobro. Oko ove priče okuplja se velik broj organizatora koji se potrude da koncert bude ovako savršen, a najveće zasluge svakako moramo pripisati goričkoj glazbenoj sceni, našim brojnim kulturno-umjetničkim društvima, zborovima. Svi oni se posebno pripremaju za božićni koncert i uvijek je kvaliteta programa na jednoj visokoj razini iz godine u godinu. Neki pamet dojde, oni
gore, gdje je ruke dan na vlas, došlo mu vreme da budu u blagu, Bog su mu isto, al živi za čas. Pripremili smo jednu pjesmu koja se zove Pravice ni. Pravice nije tekst, napisao Tomislav Galeković iz Mraclina. Ja sam napisao glazbu i aranžman i popevamo. Ja popevam, prate me Zlatne godine ansambl i tamburaški bend Dobre duše. I to, eto, Pravice ni govori o jednom malom čovjeku i kaj mu preostalo, nek da se moli Bogu i onda mu ima utjehu. Ovaj koncert mi je posebno drag jer objedinjuje tu zajednicu u tom zajedništvu radosti. Prekrasne pjesme koja se gaji stoljećima tog naroda koji hvali svoga gospodina. Tu su naša kulturno-umjetnička društva, tu je pjev od onih najmanjih dječice, pa evo do nas najstarijih, a to je jedna od najljepših odlika da čovjek slavi Boga molitvom i pogotovo pjesmom. Kod nas u Novom Čiču isto imamo svake godine prikaz živih jaslica i sudjelujemo svake godine ovdje na Bojišću u Gorici. Da malenom isto donesemo tamjan, smirnu i zlato. Već smo par godina tu za Božiću u Gorici i svake godine nam čast i svake godine znači iznova velika želja da pokažemo to, dočaramo rođenje Isusa Hrista. A došli smo dočarati jednu atmosferu koja se događa na Badnje veče kad ljudi se pripremaju za polnočku i zapravo na tu temu smo snimili i video spot kojega vaši gledatelji mogu vidjeti na YouTube-u. Znači, a u tom spotu smo htjeli prikazati da se i prije nekad, prije 50 godina i danas, totalno isti običaj gaje i totalna ista atmosfera se događa u svim našim kućama. Petek na Gorice dočekam novo, 2018. Jel tako? Želim vam svako dobro u 2018. u cijelom stoljeću. A što sebi želite? Pa isto što i vama. Samo zdravlja, mira, da se ljudi vole, da se poštuju. Svim ljudima sreću i sami, sve što si sami požele. Drugo ništa, samo to. Koliko dođe? Da budete sretni, zdravi i veseli. I da vas slijedi pravda. Ja sam Ruža, želim vam sve najbolje u petak na Gorici. Svako dobro. Zdravlja, zdravlja. I sira. Tako i tako, normalno. Biće sira, ako će biti zdravlja. A možda ako će biti sira, bit će zdravlja. Isto tako. Ali prvo zdravlja, pa onda sira. Da mladi ljudi imaju posla. A mi želimo i da vi imate posla cijele godine iduće. Pa da, dok sam živa. I ja želim. Dobiti prodavačicu za novogodišnji valcer nije mi bilo lako. Na kraju je gospođa popustila i između štandova se opustila. Puno sreće i zdravlja. I ljubav. To je najbitnije. No. Ljubav isto došla kad je čovjek zdrav. Onda i ljubav je tu, a ako nije zdrav, onda... Ništa. Ima malo i penes. Pa i da, dobro je bilo. A znate šta bi još najbolje bilo? Da nam neko za novu godinu pokloni
pravdu. Petak je na Gorici i to ti je to. Kaj bi trebala još? Mir, Božji blagoslov svima. Evo i da mi ova gospođa dugo živi. Eto. Da. Zdravlje, mir i blagostanje. Eto. I mi vama to želimo. Hvala lijepa. Puno zdravlja, a sam zdrava, mogu raditi i onda će biti sve dobro i okej. Okay. Što ćete nam pripremiti u 2018. od vaših proizvoda? Sve što je bilo i ove godine, znači sve. Grah, mahune, luk, ovaj turopoljski, češnjak, sve ove bučice, tikvice, salate, matuvilca, evo i ovo isto. Ovaj miks salatica i tako. A kaj će nam novci? Naučili smo već bez novaca. Samo zdravlje. Samo zdravlje. A vi, gospodine? Pamet. Samo pamet, ništa drugo. Ja sam Darko, gledam Petak na Gorici, želim vam sve najbolje. Hvala puno. Doviđenja. Maček, bog. Kak se zove? Marta se zove. Marta? Da. Pa sretan ti nova godina. Maći papa. Papa. Bog. I na samom kraju godine, kada se vide i zbroje svi rezultati i uspjesi naših sportaša, to valja i nagraditi. Zajednica sportskih udruga grada Velika Gorica i ove godine proglasila najbolje u sportu. Marko Germin iz Streljačkog društva Gord i Ines Grdanić iz karate kluba Velika Gorica najbolji su gorički sportaši za 2017. godinu. Odlučio je to izvršni odbor zajednice sportskih udruga na temelju pristiglih prijedloga. To je kruna rada u toj godini, svih onih odricanja, svih onih treninga, svih onih sportskih povreda koje su bile i naravno da je svakome drago da za to dobi određenu i zaslugu i nagradu. Da su nagrađeni stvarno oni koji su i trebali biti. Bilo mi je drago što smo imali naše goste s kojima smo potpisali taj dan i povelju o prijateljstvu. Tako da su uveličili tu priredbu i mislim da je stvarno bilo jako, jako lijepo. Pa jako sam sretna i zadovoljna sam ovom godinom. Bila je uspješna, ali nam se da će biti još uspješnijih i da ovo nije zadnja nagrada, da će ih biti još u nizu. Titula najbolje sportašice Ines je dodijeljena već peti puta. A evo koji su joj planovi za dalje. Idem korak po korak. U drugom mjesecu je europsko prvenstvo koje će se održati u Rusiji u Sočiju. Evo, nadam se da ću tamo ostvariti dobar rezultat i da ću se vratiti sretno kući. Marko je član Streljačkog društva Gord već punih 13 godina. U streljaštvu je od malena, a ova mu je godina ističe najbolja u streljaštvu. Ova godina je bila izrazito dobra, osvojili smo medalju na europskom prvenstvu, srebrnu medalju. To je bila kruna sezone, također i 11. mjesto na svijetu, isto na svjetskom prvenstvu. To su bile zaista pik sezone ove godine. Kao i svakom sportašu, ova nagrada mu znači mnogo. Sretan sam što sam dobio nagradu najboljeg sportaša Velike Gorice. Drago mi da je okrunjena moja, ajmo reći, najbolja godina u streljaštvu. Znači priznanje, postrek za daljnji rad. Inače, nagrade su dodijeljene u ukupno 12 kategorija, a kako su za rezultat u sportu potrebni talent, trening i stručni rad, tako je trenerom godine proglašen Goran Živković iz karate kluba Velika Gorica. Momčad godine je Hrvatski rukometni klub Gorica, a prestižan naslov u ženskoj konkurenciji pripao je djevojkama iz šahovskog kluba Polet. U kategoriji sport osoba s invaliditetom nagradu su dobili Velimir Šandor i Mirjana Lučić. Posebnu nagradu zajednica je dodijelila ženskom rukometnom klubu Gorica, koji je uspio izbjeći prestanak djelovanja. A ovogodišnja nagrada za životno djelo pripala je Željku Mihalju, koji je svoj životni put posvetio nogometu. To bi se moglo reći da je to moja kruna nogometne sportske karijere. Kao što sam već i rekao na samoj sceni, zahvalio bi se svima koji su u to vrijeme surađivali sa mnom, koji su mi bili suport u tome svemu, na svemu što sam postigao tijekom svoje bogate, ja bih rekao od 65. godine nogometne karijeri. Ističe kako je sretan što se opredijelio upravo baš za nogomet. I da mi ni jednom trenutku nije žao što sam se opredijelio za rad
ja bih rekao, u amaterskim nogometnim klubovima kao i Nogometnom savezu Zagrebačke županije, Velikoj Gorici i Zagrebačkog nogometnog saveza. Spomenimo kako su još dodijeljene i nagrade u kategorijama posebna postignuća, sportski djelatnici godine, nade godine, promidžba velikogoričkog sporta te zlatna plaketa velikogoričkog sporta. To je sve od nas. Uživajte i dalje u blagdanskom raspoloženju, a cijela ekipa želi vam sve najbolje u nadolazećoj nove godini. Doviđenja!